Nakon što se prije nekoliko mjeseci dio svim mještanima dobro poznatog objekta na uglu Kolodvorske i Osječke ulice urušio, on i dalje predstavlja opasnost svim prolaznicima i susjedima. Jedan od njih, koji nije htio pred kamere, ali također i jedan od suvlasnika objekta, nakon nekoliko kazni koje je dobio, svoj dio počeo je, ali ne i završio, samostalno uklanjati. Građevinski otpad stoji na pješačkoj stazi. Osobno apeliram na gradsku upravu da se to konačno taj dio riješi. Nakon rata od 32 godine je sramota da i to i naredne još 10 godina 20 stoji ovako ruglo. Mi moramo dokazati da smo pravna država i da nema samovolje ničije, pogotovo kod onih građevina koji predstavljaju opasnost po zdravlje i živote ljudi, odnosno građana. Za vikend na području Osijeka najavljeno je nevrijeme uz grmljavinu i pljuskove. Na zgradu gledaju s oprezom. Nadaju se kako nitko neće nastradati. Vidjet ćete, ne znam da li ste snimili, ovaj dio u Osječkoj ulici gdje crepovi već vise na pola na samoj rini zgrade i ostale su crepovi isto tako podloženi manjem vjetru, a da ne govorim o orkanskoj oluji koja može cijeli krov srušiti za par minuta ili za ne znam koliko sekundi. I zato je ta zgrada nama bila bitna da se osigura da prolaznici i učenici koji idu u školu, škola je ovdje preko puta, kraj crkve, i vidite da nije ograđeno, da su ovdje šuta, da je ovdje koji kakav drlo koji jednostavno se treba maknuti i nositi. Da li će grad i dalje ostati njen prema našim zahtjevima, to ćemo vidjeti u budućnosti. Iz grada kažu kako je komunalno redarstvo nekoliko navrata tijekom ove i prošle godine izašlo na teren i obavilo sve što mogu po zakonu. Utvrdili su da je objekt opasan i za rušenje. U međuvremenu se dogodilo da jedan dio objekta se i sam urušio i na javnu površinu, što je praktički vrlo brzo i uklonjeno od naše komunalne tvrtke Unikom. No grad, napominje zamjenik gradonačelnika, sam ne može u rušenje. To bi, kaže Vulin, bilo moguće po zakonu tek 5 godina nakon što se objekt ne koristi, a u dijelu koji je na Osječkoj ulici živi obitelj. O tome smo već u više navrata obavijestili i u komunikaciji smo s građevinskom inspekcijom, dakle državnim inspektoratom, koji je nadležan u ovom slučaju, kažem, kad postoji netko tko koristi taj objekt, kad mi ne možemo to ukloniti. Koliko imamo informacije, građevinska inspekcija je bila na terenu, izdala je rješenje, rađen je elaborat i upravo je u postupku. Dakle, koliko, evo na današnji dan, najsvježije informacije imamo da to rješenje još uvijek nije izvršno, vrlo vjerojatno, a tu nemam konkretnu informaciju, jer nisu svi suvlasnici zaprimili rješenje, pretpostavljam da se radi o tome, jer taj objekt ima 12 suvlasnika, a čim ima toliko velik broj suvlasnika, teško je doći do svih, naravno postoji tu određene zakonske procedure. Ja evo iskreno vjerujem da će i to rješenje građevinske inspekcije biti izvršno. Tako su, čini se, svima ruke svezane dok svoje ne odradi država, osim eventualno prirode, koja bi uz pomoć malo jačeg vjetra ili oluje mogla požuriti rješavanje ovoga problema.